Dobro večer, dragi gledatelji, vama pred malim ekranima, ali i našim cijenjenim gostima u studiju. Dobro večer, cijenjeni gledatelji, u još jednoj emisiji Sanitom aktualno. Pred izborni sabor HDZ-a ugostila sam večeras potpredsjednicu HDZ-a i europarlamentarku gospođu Dubravku Šuicu, koja se najvjerojatnije ili sigurno kandidira za potpredsjednicu HDZ-a na predstojećim izborima. Dobro večer, gospođo Šuica, i hvala vam što ste došli u emisiju pred sabor stranke. Bareće, hvala na pozivu. Za dva dana znaćemo kako će izgledati buduće predsjedništvo HDZ-a. Vidite li sebe u tom predsjedništvu? Pa kao što znate, ja sam posljednje 4 godine u predsjedništvu HDZ-a kao jedna od 6 potpredsjednica i obzirom da na rezultate koje smo postizali svih ovih godina, smatram da je prirodno da imam kontinuitet i to je jedan od razloga zbog čega se kandidiram za ponovno za mjesto potpredsjednice HDZ-a. U medijima je se najavljivalo da je dosta velik broj kandidata za baš za mjesto potpredsjednika. Biće jedan kandidat za zamjenika predsjednika, koliko za sada znamo, gospodin Milijan Brkić, ali za 6 mjesta potpredsjednika, barem što je bilo do sada u javnosti, je nekih 14 imena. Među njima su i 3 dame. Još uvijek stoji ta brojka, ne znam točno koji je konačni skor, ali svakako i 2 moje kolegice, gospođa Rimac, gospođa Maletić i ja smo se također kandidirali. Vi ste na proteklim izborima unutar stranačkim podržavali gospodina Karamarka. Bili ste među viđenijim HDZ-ovcima koji su podržali gospodina Karamarka. I tada ste bili dio tog tima koji je došao na čelo HDZ-a. Jeste li sada na dio tima gospodina Karamarka? Nalazite li se na njegovom popisu poželjnih kandidata? Ja ne znam koji je popis gospodina Karamarka. Činjenica da prije 4 godine sam zaista bila u timu gospodina Karamarka i tom činjenicom sam izabrana na mjesto potpredsjednice. Uredno sam obavljala taj posao, međutim morate uzeti u obzir činjenicu da sam ja članica HDZ-a od početka, gotovo 27 godina je mog staža u HDZ-u u kontinuitetu i da se ja osjećam dijelom HDZ-a i da se osjećam dijelom normalno aktualnog vodstva. Sad koji ima popis gospodin Karamarko ili ga nema, ja o tome ne bih spekulirala. Ja smatram da ponudila sam se članstvu, odnosno izaslanicima, 2000 ljudi. Vjerujem u njihove dobre namjere, da će po savjesti odlučiti za one za koje misle da su najbolji za voditi HDZ u budućem razdoblju. To svi su ljudi kvalitetni, neko manje, neko više, to će ovisiti o volji izaslanika. Ne vjerujem da će to ovisiti o volji predsjednika, jer ne bi bilo logično. Ja vjerujem da predsjednik bi trebao gledati sve svoje ljude i sve kandidate na jednaki način. Zanimljivo je to da je ovaj put u utrku su ušle 3 žene, a vas 2 od te 3 dame ste i zastupnice u Europskom parlamentu, vi i gospođa Maletić. Zanimljivo je da se gospodin Stier i gospodin Plenković nisu odlučili na Megdan, kako bih rekla, jer jedan i drugi su u javnosti prepoznati kao oponenti gospodina Karamarka. Pa slušajte, u svakoj stranci ima različitih razmišljanja. To su oni, oba dva su moji dragi kolege s kojima dnevno surađujem i koji su izvrsni ljudi, članovi stranke, koji su njihovi razlozi, ja mogu nagađati, vjerojatno ne osjećaju da je ovo njihov trenutak i nisu se kandidirali. Mi smo se kandidirali, ja kao kontinuitet, Ivana Maletić vjerojatno kao novo lice koja misli da može doprinijeti HDZ-u i ja uporno želim ponavljati svoje stajalište. Ovo je slobodna država, ovo je demokratska stranka i svatko se može kandidirati, svatko može birati, biti biran. Pa isprobajmo tu demokraciju, naravno pod uvjetima da sve ide po pravilima igre. Zašto ja to vas sve pitam, ko je na čijem popisu? Nije nikakva tajna da uvijek kada su HDZ-ovi sabori postaje šalabakteri. I postoje popisi ljudi koji bi bili poželjni u nečijem timu. Naravno, kada je bio sabor prije 4 godine, tada je bilo 5 kandidata. Među njima se birao novi predsjednik HDZ-a. U međuvremenu ste dobili predsjednika 1 čovjek, 1 glas. I sada se bira
predsjedništvo i bira se vodstvo HDZ-a. U javnosti se dosta špekulira s tim da će zapravo ovaj sabor značiti prelomnicu u HDZ-u na način da će doći do promjene u predsjedništvu stranke, da će se izabrati ljudi koji će biti zapravo oponenti gospodinu Karamarku. Ovako, prije 4 godine i danas situacija nije usporediva, ne može se komparirati iz razloga što tada zaista bilo 5 kandidata i 5 timova. Sada imamo predsjednika stranke koji je izabran po sistemu jedan član, jedan glas prije mjesec dana i sada se biraju članovi predsjedništva i potpredsjednici po sistemu starome, znači po delegatskom principu i ne vidim nikakvog razloga niti motiva da postoje šalabahteri. Iz razloga što ne znam ko se bori protiv koga. Svi smo mi vrijedni članovi stranke i bilo bi jako čudno, pogotovo kad bi išlo sa službene to adrese kao što vi možda spekulirate. Smatram da će izaslanici, delegati najbolje procijeniti koga žele zajedno s predsjednikom na čelu i zamjenikom, koji očito da će biti gospodin Brkić, koga žele na čelu stranke i koga žele u predsjedništvu. Ja jednostavno vjerujem da će izaslanici najbolje odabrati, kao što su uvijek znali najbolje odabrati, ali sve ostalo, zato se ja protivim, to sam nedavno izjavila, šalabahter demokraciji u ovom trenutku. Jer na koji način bi se to opredjeljivali ili birali predsjednik stranke prema svojim ljudima, svi smo mi članovi njegove, odnosno naše zajedničke stranke. Mislim da u ovom trenutku ti šalabahteri bi donijeli samo loše i bilo bi jako loše kad bi se unutar HDZ-a stvorila loša atmosfera. Znači, stavili smo se na raspolaganje izaslanicima i oni će odlučiti sukladno njihovim htjenjima. Ja mislim da je to ispravno i vjerujem da će tako i biti. Mene zanima budućnost HDZ-a, biranje tijela stranke i u budućnosti bi se promjenom statuta trebalo urediti da se i ta tijela biraju zapravo po principu jedan čovjek, jedan glas. Evo, upravo smo imali prijedlog izmjena statuta koji ćemo imati na općem saboru, usvojilo ga Nacionalno vijeće i Središnji odbor. Svakako ide se stvarno prema demokratizaciji stranke i nije bila uzaludna knjiga gospodina Štira koja je dala nekakvu bazu za političko promišljanje. Tako je, ne samo HDZ, nego za sve stranke u Hrvatskoj koje ipak bi trebale, ako se demokratično može uspoređivati na demokratičnim principima. Dakle, nema usporedbe ili nešto je demokratično ili nije, ali u svakom slučaju mi krećemo prema demokratizaciji stranke i donijete su odluke oko promjene statuta. Dakle, ide se u promjenu da se na svim razinama predsjednici gradskih, općinskih, županijskih odbora biraju po principu jedan član, jedan glas. Međutim, za predsjedništvo stranke to još nije donešeno, što ne znači da ne može biti amandman na samom saboru stranke, da se to promijeni ukoliko većina izaslanika misli drugačije. Ja bih voljela kad bi se svi birali na taj način i tada bi jednostavno ne bi bilo potrebe za nikakvim spekulacijama. Tada bi se biralo u kutije, sukladno izbornim rezultatima bi se dobili. I ovo će biti izborni rezultati, međutim ovdje ima više mogućnosti za nekakva usmjeravanja. Da. Bez obzira što vi tvrdite da ste vi jedna homogena stranka, da nema tih podjela, ipak u zadnje vrijeme je očito da vrije u HDZ-u. Počnimo od Rijeke, gdje je jedan ugledni stari član stranke istupio iz HDZ-a i obrušio se na aktualno vodstvo stranke. Dakle, HDZ je imao 4 pobjede za redom, ali onda je došlo otrežnjenje na parlamentarnim izborima i ruku na srce niste dobili onoliko mandata koliko ste očekivali. Je li to početak nezadovoljstava u HDZ-u? Ja ne želim reći da smo tako homogena stranka. Očito je da je tako velika stranka, ima različitih promišljanja, ima na to pravo. Naravno, nema frakcija, ali ima različitih promišljanja. A ona su posebno došla izražaja nakon parlamentarnih izbora. Činjenica je da smo mi relativni pobjednici, ali nismo pobjedili izbore na način kako smo to zamišljali. Dakle, da je bilo 5-6 mandata više, sasvim mi smo drugačije razgovarali i o sastavu vlade i o svemu ostalome. To što ima nekih nezadovoljnih, kao što je taj slučaj doktora Burića u Rijeci, kojega dobro poznam, kao starog HDZ-ovca i kao našeg kandidata za gradonačelnika,
Rijeke. Očito ljudi ipak ne vide rezultat. Nije u Rijeci lako, inače treba uzeti u obzir tu sredinu. Ali i oko nekih kadrovskih preslagivanja i nekih kadrovskih možda nada, ljudi su se možda malo iznenadili, razočarili. Pa je bilo, ne znam direktno, ali znam indirektno, bilo putem medija, bilo putem kuloarskih priča. Dakle, nije se o tome direktno ozbiljno razgovaralo na stranačkim tijelima, ali je činjenica da su neki ljudi ostali nezadovoljni. To zna očito i javnost, jer ne možete ništa sakriti. Ostalo je nešto nezadovoljnih ljudi koji su se nadali, a pogotovo oni koji su bili predsjednici odbora, oni su se nekako nadali da bi postali ministri ili barem blizu tog njihovih ministarstava. Ja sam konkretno bila, još uvijek jesam predsjednica odbora za vanjsku politiku i evropske poslove, ali obzirom da sam u Europskom parlamentu i tako dalje, kod moj slučaj nije bio takav, jer smo znali da će dr. Miroković postati konkretno ministar. A međutim, kad se radi odbor za kulturu, odbor za regionalni razvoj i tako dalje, mnogo je tu bilo nadanja i drugačijih razmišljanja. Međutim, obzirom da smo došli u tu takozvanu suradnju, a ne koaliciju, nije samo HDZ odlučivao. Odlučivao je i premijer, odlučivao je i Most i odlučivao je HDZ. Tako da u tom trokutu nije bilo jednostavno odlučiti baš onako kako da je HDZ pobjedio, vjerojatno bi bilo tom logikom. Tako da razumijem i jednu i drugu stranu i one koji su nezadovoljni, a razumijem i vodstvo, odnosno samog predsjednika koji nije mogao drugačije postupiti. Činjenica jeste i da ni stranačka tijela nisu imali puno vremena ni analizirati te izborne rezultate s obzirom na činjenicu da ste morali ući u pregovore sa Mostom, koji su bili teški, bolni, ponekad i mučni, morali ste pristati na razne ustupke i de facto cijelo vrijeme se ima osjećaj kao da se nešto čeka. Pa znate što, stvarno nismo dubinski analizirali rezultate izbora, što je bila obveza središnjeg odbora. Obzirom da smo ušli u taj intenzivni ciklus pregovora s Mostom, koji je zaista bio neobičan i koji je zaista bio eksperimentalan, kao što se sada već vidi, i nije bilo jednostavno. Dakle, nije bilo vremena propitivanju, ali naravno da bi bilo prostora za propitivanje koji su uzroci, koji su razlozi, kakve su nam bile liste, je li nam dobra bila koalicija. Dakle, puno toga bi bilo, je li bilo dovoljno žena, što mene posebno interesira. Dakle, bilo bi tu puno razloga za propitivanje, ali obzirom da nam je bio interes skinuti, moram sad reći taj kolokvijalni izraz, SDP-ovu vlast trona u Banskim dvorima, onda smo naravno u nekim stvarima popustili i odlučili ići u suradnju koja će pokazati je li dobro ili nije dobro. U ovom trenutku se očito još uvijek se tragamo međusobno i Most i Domoljubna koalicija. Ima nekih grešaka, ima nekih, mogu reći, praznog hoda. I to je prava šteta, zato što Hrvatska nema vremena za čekanje. Naravno. I smatram to da to nije dobro u ovom trenutku. Međutim, mogli smo ili odustati od vlasti ili ići na ovaj način. To su bile jedine mogućnosti. Kao što znate, matematika je bila neumoljiva. Činjenica je da je čak se i špekuliralo jedno vrijeme da nemate niti većinu u Saboru, jer se 3 tjedna uzastopce nije moglo glasovati, jer nije bilo kvoruma. Evo, demonstriralo je se proteklog tjedna ipak da postoji većina u Saboru, no HDZ-ov klub zastupnika je ostao bez 2 potpredsjednika koji su istupili sa tih mjesta u trenutku kada je buknula afera konzultantica. E sad, neki tvrde da su oni to učinili da pokažu da Ivan Šuker loše vodi klub i da utru put gospodinu Brkiću koji će se vratiti na jesen u Sabor i postati predsjednik kluba, a neki kažu da su s tim zapravo demonstrirali neslaganje sa tim s tom aferom i sa posljedicama vezane uz predsjednika stranke, zapravo uz njegovu suprugu. Ja mislim da su i gospodin Mlakar i gospodin Jandroković koji su podnijeli ostavku u trenutku kad treći put nisu mogli doći do kvoruma 3. petka. Mislim da su na taj način htjeli zapravo svojim činom pokazati koliko je važno
da dođe do glasovanja i zapravo nije ta funkcija toliko bitna koliko je bilo bitno alarmirati HDZ-ovo tijelo i javnost i domoljubnu koaliciju. Dakle, oni su ih na taj način alarmirali, po mom mišljenju. Ja ne vjerujem da su oni time iskazali niti na zadovoljstvo radom gospodina Ivana Šukera, niti su se time referirali na aktualno stanje oko ovog slučaja. Mislim da su oni na taj način zapravo rekli nije nam do tih pozicija, ali dajte ljudi, dođite i glasujte. I ja bih to tako tumačila, ne bih tumačila nikakvim to dubljim razlozima, jer očito su se i oni kao ozbiljni ljudi, bivši ministri jedan i drugi, u više navrata ozbiljni ljudi, imaju problem sazvati zastupnike da im dođu na glasovanje. Jednostavno nisu više željeli očito na taj način se možda čak i ponižavati. E sad, budući da u Hrvatskoj su uvijek na dijelu dvostruka mjerila ili dvostruki kriteriji, jasno je da javnost ne reagira ili mediji ne reagiraju u svim slučajevima jednako. Tako kad je izišlo u javnost, na primjer, da je predsjednik vlade podignuo kredit da bi kupio novi stan, iako nije imao uvjete za to, nije se digla velika halabuka. Pa se ispostavilo, ne znam, da je njegov brat vezan uz Ljubljansku banku, a u to vrijeme se o tome odlučivalo. Nije se to toliko propitivalo. Ali evo, dogodilo se to da su mediji otvorili, zapravo bulj je načeo, a mediji su otvorili do kraja aferu vezanu za konzultacije koje je gospođa Karamarko davala MOL-u, a zapravo preko gospodina Petrovića. Bez obzira kako mi to god uljepšavali, činjenica je da je to vrlo neugodna afera za HDZ, posebno za predsjednika stranke, jer svi imamo svježe pamćenje na Sanadera. Slušajte, u svakom slučaju mediji u pravu ste da nisu uvijek jednako reagirali, znači kvod licet i ovi non licet bovi, nije uvijek isto se prema lijevima i prema centru, odnosno desnima, nije isti stav, to je činjenica. Ja nemam neke pojedinosti oko ovog slučaja, osim što znam iz medija, to je jedino od kud sam se informirala. Pričekajmo Povjerenstvo sukobu interesa, kao što i sam predsjednik kaže, on je uvjeren da nema nikakvog razloga za sukob interesa sukladno činjenicama koje su tamo navedene. Pričekajmo taj pravorijek. Ja mislim da nakon toga možemo detaljnije o tome razgovarati. Ja ne bih ulazila u pojedinosti tog slučaja jer, kažem, ne znam sve što znam. Znam iz medija, znam iz izjava samog predsjednika. O tome se nije razgovaralo na nikakvom stranačkom tijelu. I onda ne mislim da je moje to dalje produbljivati. U svakom slučaju vjerujem da će povjerenstvo sukob interes najbolje reći. A sad, što je u politici moralno, što nije moralno, što je zapadno, što bi na zapadu napravio političar, što ne bi. U Hrvatskoj očito mislim da nismo do sada bili svjedoci takvog ponašanja, pa ja ne bih onda spekulirala ni o gospodinu Karamarku. A to što spominjete gospodina Sanadera, to nije uopće, ja mislim, prispodobivo. Mislim da nije prispodobivo. Dobro, u zadnje vrijeme se često u javnosti govori od kako je desna opcija ili konzervativnija opcija došla na vlast, da je društvo kliznulo prema ustašizaciji ili fašizaciji. I onda se svi, naravno, pitamo gdje su te ustaše bile zadnjih 8-9 godina. Vidjeli ste ovih dana da je predsjednik Poljske Andrzej Duda rekao da u roku godine dana svi znakovi komunizma koji postoje, a koji su vidljivi, moraju biti uklonjeni. To je možda predrastično i predesno. Ali mi ipak s tim komunizmom nikako da podvučemo crtu. Ja ne slažem se, niti uopće mislim da je što to znači uopće ustašizacija. Voljela bih kad bi mi neko dao definiciju tog izraza. Što to znači? Činjenica da je naša stranka centar desno i da na taj način pokušavamo i kroz vladu djelovati, pa i kroz pojedine ministre. I vjerojatno se tu, ja ću odmah direktna biti, vjerojatno se tu nešto aludira na ministra Hasanbegovića i tako dalje. Međutim, mislim da je to sve previše se o tome govori, da to uopće nije tema, da je u Hrvatskoj ključno gospodarstvo koje je očito loše,
da očito moramo na tome raditi, a sve ove ideološke teme mislim da služe da bi se zamaglila ova situacija koja se zapravo ne događa oko gospodarstva, koja se nije događala u prošlom mandatu vlade SDP-a, a sada mi pokušavamo, ali nas na neki način se blokira. Ja ne bih govorila o ustašizaciji Hrvatske, ne znam što to znači, voljela bih kad mi to neko... ali jesam za to da se Hrvatska raščisti sa ostacima komunizma, ja mislim da je došlo vrijeme. Ne kažem da treba provoditi... Mislite da se provede rezolucija iz Vijeća Evrope? Ne da se provede, ona se mora provoditi. Mi živimo s tom rezolucijom. Ona je, dakle, nisam za ilustraciju tipa direktne ilustracije, jer to više uopće nema smisla u Hrvatskoj, ali jesam zato da rezoluciju živimo. Jer ako to mogu ostale evropske zemlje, ako može svih 47 zemalja Vijeća Evrope, ako mogu zemlje koje su zemlje istočnog bloka, što je to u Hrvatskoj, koji su to razlaze i koje nas priječe? Na tome ja sam tu potpuno za to da provodimo politiku slobodne, demokratske države, ali da raskrstimo sa onim što je bilo sa svim totalitarizmima, sa svakim fašizmom, ali i sa svakim komunizmom. Ali ovo nisu floskule, ovo zaista iskreno mislim. Dobro, jasno je da ne bi došlo nikada do suđenja u Minhenu, ni Perkoviću, ni Mustaću da Hrvatska nije ušla u Europsku uniju. To je sada više nego očito jer su opstrukcije i do sada. I dan danas se vidi da se teško mire dio javnosti sa tim suđenjem. Najveća opstrukcija se dogodila dva dana prije ulaska u Europsku uniju, prije 1. srpnja 2013. Kad je promijenjen zakon, što je nečuveno zapravo bilo i zbog čega smo dobili bili rok od 6 mjeseci kroz koji ćemo to ispraviti i tako dalje. Očito da još postoje ostaci tih uvjetno rečeno starih snaga. Mislim da s time trebamo raščistiti, da mlade ljude u ovoj zemlji uopće to ne interesira. Mlade ljude interesira kako će živjeti, ali očito bez da raščistimo prošlost, nećemo imati dobru budućnost. Ali... Dobro je da idemo, ja mislim da idemo u dobrom smjeru, samo a ukoliko ne krenemo gospodarski u dobrom smjeru, sve ovo će ostati onda stvarno zamagljivanje javnosti. E sad se malo dotaknimo Europe. Jedno vrijeme se činilo da Hrvatska, dok je bila SDP-ova vlast, zapravo više forsira politiku regiona, kako se to kolokvijalno zvalo, ili regije, nego politiku Europe koju smo zapravo, kojoj pripadamo i duhovno, ali i formalno. Činjenica je da se na tom planu ipak nešto malo pomiče. Bitno se pomiče politika ministra vanjskih poslova i politika inače vanjska politika. Hrvatska se bitno mijenja. Možda imamo tu oko definicije regije, tu imamo možda malo problema oko toga, pa sad to kao zovemo susjedstvo, ali ipak susjedstvo, ovo je regija, a susjedstvo se smatra u evropskim terminima Ukrajina, Gruzija, Moldavija i tako dalje. Međutim, nije bitna terminologija, bitna je stvarno djelovanje. Činjeni se da smo članice Europske unije da nismo sve podobnosti ili pogodnosti koje nam je Unija donijela, nismo ih kroz ove zadnje 3 godine uopće, ja smatram, iskoristili. Posebno od fondova, ali i druge stvari koje nam je Europska unija donijela, vrijednosti, nismo ih dovoljno promovirali prema hrvatskim građanima. I zato među hrvatskim građanima, ako ih pitate, smatraju da nismo dovoljno, da nije nama ta Europa ništa dobra donijela, a to su razlozi. Kažem, jer politika, političari nisu dovoljno tu Europsku uniju približili građanima. A nisu povukli ni sredstva, vidimo. A sredstva nisu povukli, to je evidentno. Međutim, neki samo bih htjela nešto objasniti, neki su se sugrađani ili građani, poznanici moji, bili u jednom trenutku naljutili kad sam rekla da će Hrvatska biti most prema jugoistočnoj Europi. Ja to ne zovem Zapadni Balkan, zovem jugoistočna Europa. I smatram da mi zaista jesmo most. Hrvatskoj ne može biti svejedno što se događa u njezinom susjedstvu ili u regiji. Dakle, 1000 km granice prema Bosni i Hercegovini. A vi ste posebno angažirani u Bosni ispred parlamenta. Tako, ja sam zadužena ispred IPP-a, odnosno potpredsjednica sam od delegacije za odnose sa Bosnom i Hercegovinom i Kosovom. I nije nam svejedno što se tu događa. I stalo nam je da ne budemo zadnja granica preziđe, kako se prije to zvalo, preziđe kršćanstva. Dakle, nije nam to interes da to Hrvatska bude. Stoga mi želimo da se granica Europe pomakne prema istoku i mi želimo pomoći našim susjedima. Međutim,
posebno pomažemo Bosni i Hercegovini, ali pomažemo i Srbiji, Makedoniji, Crnoj Gori, Kosovu. Ali moraju valjda i oni ispuniti neke uvjete. Ali ako ne ispune kriterije, smatramo da, obzirom da je Hrvatska imala teške uvjete i da smo 8 godina pregovarali, ne zato da bi oni isto toliko pregovarali, nego jednostavno potrebno je sve osim kopenhaških kriterija i nove kriterije koji su na snazi, a to su regionalna suradnja. To je novi kriterij koji je uveden. Znači, suradnja s Hrvatskom je neophodna i sa ostalim zemljama. I neke uvjete koje mi, premda možda osamljeni u Vijeću Europe, u Europskom vijeću, jedna od 28 zemalja, dovoljno snažni da možemo postavljati uvjete. Znači, Hrvatska je punopravna članica, ne smijemo imati kompleks i smatram da trebamo se ponašati sukladno statusu kojega trenutno uživamo. I zato ovo što smo prema Srbiji u zadnje vrijeme čuli, mislim da je to također ispravnost sa strane naše vanjske politike. A kad je Bosna i Hercegovina u pitanju, pomogli smo zaista mi, članovi Europskog parlamenta iz Hrvatske, puno smo pomogli da dođe do aplikacije, odnosno predavanja molbe, zahtjeva za članstvo. Međutim, puno će se morati u Bosni i Hercegovini napraviti. Danas sam bila na misiji u Bosni i Hercegovini. Obišli smo od Mostara do Sarajeva. Susreli se sa svim važnim čimbenicima. Puno, puno još čeka posla Bosnu i Hercegovinu oko shvaćanja da sva tri naroda moraju biti jednakopravna i da, da moraju svi imati jednaki stav u odnosu na... Jeste vidjeli zadnjih dana problema biskupa Komarice koji ima u Republici Srpskoj zato što je predvodio misu na Blajburškom polju i usporedio je kalvariju ljudi naših Hrvata u Banja Luci sa Blajburškom tragedijom na neki način. I sada su silni napadi na njega. Čak je apelirao i kardinal Puljić na našu vlast da zaštiti Hrvate u Bosni i Hercegovini. Ne znam je li mi baš imamo takve mehanizme, iako smo se dužni prema Ustavu i zakonu brinuti o našim ljudima u Bosni i Hercegovini. Mi imamo mehanizme i za svaku osudu je ovaj čin Dodigov u odnosu na našeg biskupa Komaricu. Međutim, kad je Republika Srpska u pitanju, zaista, ako bi proporcionalno pogledali tko se sve od Hrvata vratio u Republiku Srpsku, odnosno u Banja Luku, ti bi brojke bi zaista bile poražavajuće. Kad se radi o federaciji, o drugom dijelu Bosne i Hercegovine, onda zaista želimo i radimo sve da hrvatski narod bude prisutan i da hrvatski narod ostane živjeti na svojim ognjištima. U Srednjoj Bosni. I u Srednjoj Bosni i u Hercegovini. Međutim, nismo zato da se Bosna, moram to reći, premda to možda tinja negdje u željama nekih ljudi, ali ipak želimo da se Bosna i Hercegovina ustroji na federalnim principima, ali da bude, decentralizirana. Što znači da hrvatski narod će imati ovlasti u dijelu tamo gdje najviše živi i to nam je zaista interes i to deklarativno svi lideri izražavaju. Ali kad dođe do provedbe, konkretno ću vam reći pitanje grada Mostara, ne znam koliko ste upoznati, grad Mostar 8 godina već nije imao izbore. Razlog je neprovedivost, nemogućnost provedbe odluke Ustavnog suda koji je rekao da svaki, dakle, glas u Bosni i Hercegovini pa i u Mostaru mora jednako vrijediti. I dakle, moraju biti jednake izborne jedinice, imati jednaki broj građana. I to je razlog, dakle, parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine bi trebala taj ustavni zakon provesti kroz skupštinu i promijeniti ta dva članka. Dakle, skupština to nema većinu da bi to prevela, ne slažu se ni Bošnjaci ni Srbi očito. I to je razlog zašto se ne može promijeniti zakon o izborima i zbog čega se ne mogu provesti izbori u gradu Mostaru. Ako su na tome već zapeli, onda bojim se da su evropske integracije jako daleko. I mi smo bili u toj misiji da bi ih na neki način upozorili ili obavijestili o tome da se moraju konkretnim potezima pokrenuti. Predlažem da idemo na kratke reklame i vraćamo se nakon toga. Pripremite svoje tijelo za ljeto. Kozmetički salon IVA u Savskoj 99 najbolji je izbor za čišćenje organizma od toksina, uklanjanje celulita i učvršćivanje vašeg tijela.
Najsuvremeniji uređaji, višegodišnje stručno iskustvo i znanje riješit će vas svih briga s viškom kilograma i suvišnih centimetara u struku i bokovima. Za vaše mirno i samopouzdano ljeto brine se kozmetički salon IVA, Savska cesta 99. Evo nas natrag, gospođo Šujice, mene zanima još nešto. Jeste li očekivali ovoliko puno posla u parlamentu? Stalno ste na putu, stalno ste zapravo angažirani, ste jako u parlamentu, među ste aktivnijim zastupnicima. Hvala vam na tom pitanju. Zaista nismo dovoljno približili hrvatskoj javnosti zahtjevnost posla člana Europskog parlamenta. Zaista je težak taj posao i zahtjevan i vrlo heterogen. Traži maksimalni angažman. Naravno da ovaj tehnički dio koji se odnosi na putovanje je kompleksan, pogotovo meni koja dolazim iz Dubrovnika pa imam 2-3 leta do kuće, ali inače posao jako zahtjevan i obzirom da nas ima malo, dakle samo 11 Hrvata i Hrvatica u našoj delegaciji, a kako smo podijeljeni po političkim obiteljima, onda u našoj pučkoj obitelji ima nas 5. A željeli bismo biti angažirani i uključeni u sve moguće poslove, a to nije baš jednostavno, za razliku od nekih Nijemaca kojih ima 90, 97, a ima ih 40 ili više od 40 u Europskoj pučkoj stranci. Onda su oni svi u svim odborima raspoređeni, ima 20 odbora u Europskom parlamentu i svaki od njih je u po 2 odbora. A mi, nas je 5, ne možemo biti nego u 5 odbora, pa onda smo zamjenici u ostalima i pokušavamo sve ono što je Hrvatske tiče pratiti. Premda to nije baš jednostavno i mislim da smo se uspjeli pozicionirati i da smo, bez obzira što smo mali, da su nas uspjeli svi upoznat, primijetiti, da smo jedna od aktivnijih delegacija. Pa da, zanimljiva je i ova funkcija gospodina Plenkovića. On je dosta oko Ukrajine angažiran i čini mi se da je dosta uspio se nametnuti kroz to. Da, Andrej je predsjednik delegacije za odnose s Ukrajinom i obzirom da je situacija kakva je s Ukrajinom, onda je to još više njegov angažman zahtjeva. Tako da je sasvim dobro angažiran i u Odboru za vanjske poslove. Davor Stier u Odboru za razvoj i Odboru za međunarodnu trgovinu, gdje imamo puno sada razgovora i pregovora. Jutro smo s jedne tribine oko TTIP-a. Zatim tu je gospođa Maletić oko ekonomskih pitanja regionalnog razvoja i tu imamo i našu iz HSS-a Marijanu koja je s nama u istoj političkoj obitelji, koja se bavi pitanjima poljoprivrede i još mnogim drugim pitanjima. I sad je, kad smo se već dotaknuli poljoprivrede, ova cijela situacija oko ovih sredstava za poljoprivredu, navodno danas je najnovija vijest da zapravo će naš DORH pokrenuti istragu oko toga. Je li tu stvarno bilo takvih nepravilnosti? Je li to umjetno stvorena afera da zataškate, evo direktno ću vas pitati, da zataškate neke afere koje su se otvorile oko HDZ-a? Jeste li sad umjetno stvorili ovu aferu oko bivšeg ministra poljoprivrede Jakovine ili tu stvarno bilo nepravilnost? Slušajte, ne vjerujem da to služi. Da nije bilo nepravilnost, ne bi se otvorilo. Ja nisam tu arbitar i nepravilnosti će se očito pokazati nakon DORH-ovog inspekcije i nakon svih mogućih istraživanja. Dakle, bilo bi s moje strane sasvim loše reći da ja znam da su napravljene te i te nepravilnosti. Međutim, očito ima indicija i ja se nadam da će se izvesti na čistac i vidjeti što je. Ali ako bi to bila istina... Ali Evropa ipak reagirao, oni su tražili. Reagirao je povjerenik za poljoprivredu. Zaista bi bila tragedija ako bi to bila istina da je toliko taj ogromni novac uskraćen hrvatskim poljoprivrednicima, posebno poljoprivrednim gospodarstvima, to bi bila šteta. Ali ja, kažem vam, nisam arbitar i ne bih htjela kazati da to je bilo tako. Nakon ispitivanja sve će se znati, ali nažalost to uvijek onda kasno dođe. Sredstva se nisu uplatila, Jakovina više nije ministar, a naše selo pati.
Ne da samo da selo pati, bila sam nedavno u Slavoniji, stvarno djeluje devastirano Slavonija. I navodno da je u zadnjih 6 mjeseci 20.000 mladih ljudi napustilo Slavoniju. Samo Slavoniju. Jako puno ljudi odlazi iz Hrvatske, to je činjenica. Sad u sezoni nešto više odlaze prema na Jadran, prema jugu. Ali zaista nismo poljoprivredu pokrenuli. Trebali bi se svi zajedno zapitati što se dogodilo u zadnjih 20 godina, ne 25, ali 20 nakon završetka rata. Što se to dogodilo, nismo uspjeli Slavoniju staviti u funkciju svi zajedno, neovisno u kojoj smo stranci. To je stvarno fenomen. Takva plodna polja da mi nismo uspjeli. Bilo je razminiranje. Znam da su rascjepkana gospodarstva. Znam sve elemente koji se mogu reći protiv. Ali isto tako mislim da su i naši ministri poljoprivrede tu zakazali. Nije normalno da Slavonija ne može hraniti Hrvatsku i da ta zelena i plava Hrvatska se ne mogu povezati. Da mi uvozimo sve iz Italije, da uvozimo iz Francuske, da ono što se može proizvesti na našim poljima. To je zaista nedopustivo. Naš predizborni program je bio takav i obećavajući, i nadam se da ćemo to provesti, da ćemo učiniti sve da hrvatska poljoprivreda hrani hrvatski turizam i hrvatsko gospodarstvo. To su bila naša velika obećanja. Ja se nadam da ćemo ih ispuniti. E, sad mene, gospođo Šuica, zanima jedna stvar. Malo prije ste se dotaknuli ženske kvote i broja žena na listama i tako dalje i tako dalje. Ali zanimljivo je da je iz redova HDZ-a bila prva premijerka, da je iz redova HDZ-a prva predsjednica Hrvatske. Nekako je kontradiktorno. U Saboru nema puno žena. U našem izaslanstvu u Europskom parlamentu tu imate pola-pola. Dobro smo zastupljene. Da, dobro ste zastupljene s tim. Ako pridodate tu gospođu Petir, vi ste u vodstvu, veći je broj da, žena. Da, i naša lista je bila dobra. Lista, imali smo među prvih 6 na listi 4 žene, bez obzira iz koje su stranke i tako. Dakle, što se toga tiče, bilo je dobro. Zakazali smo kad je u pitanju Europski parlament, Hrvatski sabor i liste za Hrvatski sabor. Dakle, nije bilo dovoljno žena na listama. To su činjenice i smatram da to moramo ispraviti u budućem razdoblju. Činjenica da imamo predsjednicu koja se očito nametla kao takva osoba i koja je uspjela pobijediti ove izbore. Činjenica da je bila i prije premijer, kada je bilo još žena i ministrica i potpredsjednica vlade i za vrijeme Tuđmana, od Ljerke Mintas Hodak do još puno žena koje su ne figurirale samo, nego koje su stvarno Marina Matulović-Dropulić. Koje su obnašale izražene funkcije u hrvatskoj gospođa vlasti. Gospođa Nancy Ivanišević kao ministra. Ilija Vokić. Ali to su, ja govorim upravo žene koje su na neki način ostavile. Gospođa Girardi Jurkić, sjetite se. Pokojna. Smatram da je, koliko su kriva vodstva stranke, toliko smatram su i same žene, neću reći krive, ali moraju se jače nametnuti i biti uporne i biti samosvjesne. Jer to je jedini put da opstaneš u tom pretežito ipak muškom svijetu. Znači, malo i na ženama. Znači, ne smiju popuštati. Ja se protivim svakoj Katarini Zrinskoj, čiji će biti osnovni zadatak pečenje kolača. Da žene budu ures. Niti ures, niti pečenje kolača. Znači, moramo politički djelovati. I sve teme, ja sam potpredsjednica Europske pučke stranke za žene, gdje je Doris Pak predsjednica, sve teme kojima se bavi muški svijet otvaramo od digitalne ekonomije do konkurentnosti, da ne postoji tema koja se obrađuje na europskoj razini, koju mi ne obrađujemo u našoj zajednici za žene na europskoj razini. Znači, moramo svim temama se zabaviti, svim temama, a nikako dopustiti da budemo marginalizirane. Mislim da to je, trebalo bi tako biti, ali normalno treba stvoriti uvjete za žene, mlade, majke. Kad kažem uvjetima, mislim na infrastrukturu, mislim na dječje vrtiće, mislim na produženi boravak. Ali ova ideja vlade sada da mladim poduzetnicama majka omogući plaća čuvanje djece ili kroz vrtiće ili kroz dadilje, da, je, to meni se čini, jedan dobar potez. Dobar je potez i treba na tome insistirati i nastaviti. Smatram da to je jedini način. A kad govorite o tome, dolazimo na demografiju koja je poražavajuća. Znači, svi ti potezi su u cilju da opstanemo na ovim prostorima. Jer stvarno, ako bi vjerovali ovim
ovim projekcijama za 2050. 2100. Onda se zaista svaki Hrvat mora zapitati što radi. I stoga mislim da je neophodno i na lokalnoj regionalnoj razini graditi infrastrukturu koja će omogućiti što više vrtića, što više produženog boravka, koja će omogućiti mjere za više djece. Jer ljudi jednostavno danas u općoj neimaštini ne usude se odvažiti na veći broj djece. I smatram da tu treba zaista ozbiljan program. I tu sam suglasna i slažem se s gospodinom Štercom koji ovih dana ima neke nastupe, koji je naš veliki demografski stručnjak koji smatra da ne može demografija biti zastupljena samo u jednom ministarstvu, nego potrebno osnovati ured pri vladi koji će pratiti sve što se događa ukoliko želimo dugoročno razmišljati. Ukoliko razmišljamo kratkoročno, onda nam ne treba ništa. Dakle, dugoročni ciljevi za Hrvatsku su najvažniji i nema dokumenta koji se obrađuje na evropskoj razini koji nema kratkoročne i dugoročne ciljevi. Samo tako možemo ozbiljno... Zašto mi nismo u stanju makar takve stvari prepisati? Ne znam. Ozbiljne strategije se vode, potrebna je veća suradnja, potrebno je da i mi sa razine Europskog parlamenta imamo bolju umreženost i bolju suradnju i sa ministarstvima i sa državnom upravom i sa strankom i tako dalje. Zanima me, je li se poboljšala situacija oko toga da naše zastupnike koji su u Europskom parlamentu lakše prime i premijer i predsjednica i ministar vanjskih poslova. Svi zastupnici su mi se tužili da ta koordinacija nije bila dobra za vrijeme prošle vlasti. Nismo imali dobru koordinaciju. Moram priznati da to nas je jako onako činilo nesretnima. Zapravo niti s predsjednikom države, niti s predsjednikom vlade, niti s predsjednikom Sabora tu i tamo. Imali smo sa odborom za europske poslove. Znači, sada se ta situacija popravlja, ali još uvijek je više na protokolarnoj razini nego na suštinskoj. A nama, ja smatram, na Hrvatskoj treba suštinska umreženost. Pa, na primjer, konkretno odbor za europske poslove, gdje smo mi vanjski članovi bez prava glasa, ali dovoljno da možemo nešto sugerirati, nas uvijek poziva na sjednice. Ako se uskladi naši termini, kalendari. Kod predsjednice smo bili na prijemu, kod ministra vanjskih poslova smo bili na prijemu. Znači, suradnja je inicirana. Dobro. Budući da su ovi zastupnici koje sam ja apostrofirala, Stier i Plenković, neosporno je da Stier ima ugled među članstvom HDZ-a, ali i u javnosti. Smatra ga se politički pismenom osobom koja je u stanju promišljati politiku daleko sežnije nego što je dnevna politika od danas do sutra. Plenkovića se također jedno vrijeme figurirao kao možda jedina osoba koja bi mogla suprotstaviti se gospodinu Karamarku u trci za predsjednika stranke. To su neosporno ljudi koji imaju znanja, koji imaju kapacitet i koji u javnosti čak imaju simpatije. Iz HDZ-a su neki ljudi otišli, neki su izbačeni. Ima li HDZ energije da napravi ono što gospodin Karamarko najavljuje, da sa novom snagom i energijom krene u daljnje poslove? O čemu govorim? Ne može samo strategija biti mladi ljudi. Jer što je onda s kontinuitetom i znanjem ljudi koji su godinama u politici? Jer ima Arsen Dedić jednu fenomenalnu rečenicu: mlade treba kočiti, ali možda i ne. Je li se može naći to neko srednje rješenje da ostane dio ljudi koji imaju neki kontinuitet i naravno da se dovedu i mladi ljudi kao osvježenje? Mlade ljude nikako ne treba kočiti. To vam ja, to nikako, ja, u šali to vam ja nikako ne bih mogla reći, obzirom da sam izvorno profesorica i provela većinu svojeg radnog vijeka u školi s mladima i zaista smatram da su mladi ti koji trebaju kreirati budućnost i to budućnost u kojoj će oni živjeti. Dakle, nećemo mi kreirati budućnost u kojima će oni živjeti. I stoga ih ja pozivam i ovom prigodom da se uključe u političke stranke. Jedino kroz političke stranke možeš ozbiljno djelovati. Međutim,
Kad kažete o paroli ili našem motu Novo vrijeme, nova snaga, ako ste na to aludirali kod gospodina Karamarka, naravno mladi ljudi, ali po meni je neophodan miks mladih i starijih, mladih i iskusnijih, kako bi, kao što ste vi rekli, bio kontinuitet, a kako bi se i razmjenjivala stajališta. Jer ipak mislim da treba razmjenjivati stajalište, da jedino takav miks, jedan naš uvaženi političar, je često znao reći, ja ću ga ponoviti, ovdje nije političar dobar ili star ili mlad, nego zato je li dobar ili je loš. Ili zna, dakle, ili ne zna. Zna ili ne zna. Sad biste vi meni mogli reći, Nela je pas zbog sela, nego zbog sebe. Ja se ne obrojam u stare, obrojam se u srednje. Ali imate dugačak staž. I tako, ali mislim da treba napraviti jedan dobar miks koji može voditi HDZ u budućnost, gdje ćemo Hrvatsku, ne HDZ, krivo sam se izrazila, gdje ćemo Hrvatskoj zaista dati ono najbolje što imamo. Mislim, to je jedini način. Zato mislim da je taj i novi statut i novi način izbora u HDZ-u bi ponudio ono najbolje što HDZ ima. I zato mislim da je najbolji direktan izbor, jedan član, jedan glas, a vjerujem da će se to dogoditi kao drugi korak u našem statutu. Jer jedino tako možemo jamčiti da će se zaista, možemo se zapitati koja je to snaga trenutno u Hrvatskoj koju vjeruju mladi, koju se mogu nadati, koju uopće građani vjeruju. Vrlo je teško. U jednom trenutku su bili vjerojatno pomislili da je to most. Pa su, ja nisam sigurna što sad misle nakon anketa koje govore. Prema tome pitanje kome to građani vjeruju. Ja smatram da HDZ ima dovoljno potencijala, pa i kolege koje ste spomenuli, se trebaju uključiti, po mom mišljenju, što prije u stranku, u stranački život, u stranački rad. Oni rade stranački, da ne shvatite krivo, ali bi se trebali... Mislite u Hrvatskoj, da budu prisutni, zastupljeni, jer više glava zna više. Ja sam sigurna da jedino razmjenom mišljenja možemo, ali kažem, svi bi trebali biti unutra, i mladi, i stariji, i srednji, i ne bojati se jedni drugoga, ne bojati se nečih ambicija, treba biti dovoljno siguran u sebe, pa onda nema straha od ambicije nekoga drugoga. Ja mislim da tu treba biti potpuno otvoren i širok i da je to nešto što HDZ-u treba. Pa osnovno imate primjer Franje Tuđmana. Ako pogledate kakve vlasti Franjo Tuđman imaju, koje ljude oko sebe okupljao, onda ćete vidjeti da su ti ljudi bili na njegovoj razini ili neki možda i bolji od njega. Dakle, itekako je vodio računa da ima oko sebe ugledne hrvatske intelektualce iz svih segmenata života, od kulture, glumaca, umjetnika, suda, iz pravosudnog života, književnika. Dakle, itekako je bila ta lepeza. Mladi se možda ne sjećaju, ali srednja generacija se sigurno sjeća. Dakle, ne treba se bojati ljudi oko sebe. Ja smatram da je to najbolji put i za HDZ, ali i za Hrvatsku. Vi tvrdite, znači, da je atmosfera u HDZ-u dosta dobra. Jeste li možda na predsjedništvu stranke imali raspravu o tome hoćete stati uz vašeg predsjednika? Ono, sad mu je ta potpora itekako važna, pogotovo u javnosti i sigurno nakon ovog SDP-a koji je zatražio opoziv gospodina Karamarka, i to je uvršteno u saborsku proceduru. To će vjerojatno biti tema na klubu, to nije bila tema na predsjedništvu stranke, ali morate znati da je predsjednik stranke osnažen posljednjim unutarstranačkim izborima, gdje, kao što ste i sami rekli, jedan član, jedan glas na čelo. Dobio 90 tisuća glasova od 200 i nešto tisuća članova HDZ-a, i mislim da je ta potpora direktna važnija nego potpora pojedinih članova predsjedništva na odlasku. Jer predsjedništvo možda bude isto izabrano ili slično, ali svakako ovo je predsjedništvo na odlasku, i oni su delegirani od tih nekih članova stranke, a članovi stranke su direktno svojim glasom dali potporu predsjedniku Karamarku. Na tome ja ne vidim tu nekog razloga za neku raspravu. Ovisi samo o tome kako će se postupiti koalicijski partneri i ovi s kojima smo u suradnji. Politički analitičari u Hrvatskoj često vole reći da je HDZ iz jednog centra otišao prema desnici kada je uzeo za svoje partnere Hrvatsku stranku prava, dr. Ante Starčević ili ovog gospodina Ilinčića i tako dalje. Međutim, po najnovijim nekim najavama, Karamarko bi opet s HDZ-om išao prema centru. No, pročitah neki dan jednu analizu profesora Zakoše, kada on kaže
da je dijagnoza o urbanizaciji Hrvatske zapravo najbolji način da se opiše HDZ. A ja se ne bih s time složila. U trenucima kad smo bili zaista nisko, kad smo izgubili vlast, ako se sjećate, 2011. trebalo je najprije malo HDZ rehabilitirati, a nakon toga je trebalo vidjeti kako dalje. Nama su svi izbori koje smo od tada vodili, a prvi su bili izbori za Europski parlament, pokazali da je domoljubna koalicija, odnosno koalicija sa svim strankama od centra ka desno, dobra i da smo mi zapravo pobjedili izbore 2013. To su prvi izbori koje smo pobjedili. Drugi izbori nakon toga su bili izbori ponovno za Europski parlament koje smo ponovo pobjedili. Zatim izbori za lokalnu upravu i samoupravu koje smo također većinom pobjedili. Zatim izbori za predsjednicu gdje su sve stranke od centra ka desno stale za Kolindu Grabar-Kitarović, smo opet pobjedili. Taj se model pokazao uspješnim i to je razlog zbog čega smo tako išli na izbore za Hrvatski sabor. Naravno, možemo mi propitivati neke stavove pojedinih stranaka koalicije, međutim, obzirom da unutar samo HDZ-a nema frakcija, onda možemo smatrati da sve ovo od centra prema desno su nekoć možda isto izašli ili proizašli iz onog inicijalnog HDZ-a. Koji je zapravo bio tada pokret. Tada je bio pokret, sad smo očito stranka i to uvažena stranka u Europskoj pučkoj obitelji i mislim da je to za sada bilo dobro. Naravno da se uvijek propitujemo i da politika je dinamična i da nije status quo. Sve se može propitati još uvijek. Vi ste također kroz svoju političku karijeru bili... Ako ćete samo nešto u vezi urbanizacije, samo rečenicu, pa pazite, ne želim vam reći da sam pro ili kontra Orbana, ali vi morate vidjeti kako Mađarska ide naprijed. Kako Mađarska ima solidne rezultate, kako Orban uredno pobjeđuje, kako su se postavili prema migrantskoj krizi, što ne znači da ja ne dijelim solidarnost koju treba dijeliti kad su migracije u pitanju. Međutim, oni su se očito na vrijeme su reagirali kao što su kasnije reagirale sve zapadne zemlje poput Austrije, gdje imate jučer primjer izabranog možda, ne znam još, predsjednika iz desne opcije. Prema tome, urbanizacija nije pogrdan termin, ali u načinu na kojem se mi interpretiramo u Hrvatskoj jest kao što i desno u Hrvatskoj također pogrdan termin, iako to u evropskoj politici nije slučaj. Mislila sam reći, vi ste se u hrvatskoj politici profilirali zapravo najprije i najprepoznatljiviji ste na početku bili kao gradonačelnica grada Dubrovnika. Dubrovnik je poseban, osim po svojoj ljepoti i kulturi, i po tome što je to u jednu ruku grad srednje ili male veličine, ali to je grad koji uzmimo u ljetno doba postane zapravo hrvatski glavni grad. Sve što se događa u životu države, strani državnici, svi dolaze u Dubrovnik. Jeste li vi sada, nakon odmaka, zadovoljni načinom na koji gospodin gradonačelnik Dubrovnika vodi grad? Bi li to moglo bolje? Bi li to moglo uspješnije? Bi li to moglo biti simpatičnije? Ma naravno, sigurno da grad može bolje. Tu uopće nema dvojbe oko toga. Grad može bolje, grad treba bolje. I ja vjerujem da će se to u sljedeću nakon godinu dana, kad budu lokalni izbori, i promijeniti. Međutim, stvarno Dubrovnik nije samo ljeti, nego i vikendima postaje stvarno ozbiljni centar. Dakle, ja sam rekla da je ispostava Ministarstva vanjskih poslova u uredu Dubrovačkoj gradonačelnice ili gradonačelnika. Dakle, svi viđeni ljudi koji dođu u posjet Hrvatskoj se upute i dan, dva u Dubrovnik. I taj grad je vrlo teško voditi, s obzirom da je, kao što sam više puta rekla, obrnuto proporcionalna njegova veličina, njegovoj važnosti. On je takav kakav je, treba ga očuvati jer je pod UNESCO-om zaštitom. Ujedno su ljudi, Dubrovčani, jako osjetljivi na svoj grad. Imaju vrlo razvijeno civilno društvo koje reagira na svaki pokret. I sad, za biti političar u Dubrovniku zaista treba biti jako umješan i nije to baš jednostavno. Znači, treba ga očuvati, a istovremeno ga treba razvijati. E sad, naći tu taj balans. I to je ono u čemu ovaj gradonačelnik aktualni, on zapravo
najviše ide na neke populističke mjere, ali ne radi neke temeljne stvari koje bi trebalo gradu promijeniti. Ali građanima se, kako je to očito slučaj ne samo u Dubrovniku nego i šire, sviđaju populističke mjere i oni sukladno tome reagiraju. Međutim, nadam se da... Može li HDZ, znači nakon što ste dugo godina bili na čelu grada Dubrovnika, ima li HDZ u perspektivi čovjeka koji bi mogao preuzeti grad, koji bi mogao osvojiti glasove birača u Dubrovniku? HDZ ima jako puno ljudi i unutar HDZ-a i blizu HDZ-a, ali samo pitanje su li ti ljudi spremni se uhvatiti i s tom zahtjevnom funkcijom. Znači, puno ljudi ima koji bi mogli to obnašati, koji samo ne znam i oni to žele. Znači, kroz ovu godinu dana ćemo morati iskristalizirati osobu koja će preuzeti nakon dva mandata, nadam se, ili čak je i treći dobio unutar izvanrednih izbora. Ali nadam se da ćemo Dubrovnik ponovo vratiti u naše okrilje. Zanima me još nešto. Je li vam ponekad iz te perspektive Brisela dođe ideja ono, joj, zašto više nisam na čelu Dubrovnika, sad bi sa ovim znanjem možda drugačije nešto napravila. Znam da ste kao gradonačelnica ste obišli sve važnije adrese. I s kraljicom ste bili, papu ste ugostili. Nema puno stvari koje bi možda sad poželjeli da vam se sad dogode, ne znam, na tom poslovnom planu. Pa ako mogu govoriti o karijeri svojoj skromnoj, onda mogu reći da je moja skromna karijera okrunjena mjestom, odnosno članom Europskog parlamenta, znači članicom Europskog parlamenta. Vrlo sam zadovoljna i mislim da povratak, teško se vraćati, razmišljati o povratku, ali kako sam ja u tom gradu rođena, kako u tom gradu živim, kako me svaki korak u tom gradu interesira, naravno da ne želim reći ono nikad ne reci nikad, ali mislim da ne vidim svoju budućnost na čelu grada više, ne vjerujem. Mislim da ima mlađih ljudi, zainteresiranih, s više energije koji mogu tome gradu stati na čelo. Ali, kažem vam, mene je Dubrovnik obilježio. Meni je Dubrovnik dao sve. Moje samim rođenjem u Dubrovniku sam obilježna i sva sam sretna na svaka vrata koja zakucam, a budući da sam iz Dubrovnika, mi se otvaraju. I na što sam posebno ponosna, osim kraljice svih tih imena koja su bila, posebno sam ponosna što mi je Sveti Otac, Papa Ivan Pavao II, prihvatio postati počasnim građaninom Dubrovnika, što sam mu osobno uručila povelju počasnog građanina. I mislim da ne znam što bi ljepše poželjela u svojoj karijeri do toga čina koji sam doživjela. Da, a nadam s obzirom se da smo mi svi Hrvati zaljubljeni u tog našeg papu Vojtilu. Ivana Vojtilu, tako da vas apsolutno razumijem. U samom smo finišu emisije. Zanima me, evo, u subotu će biti izborni sabor. Znaćemo tko će u buduće odlučivati u HDZ-u uz Tomislava Karamarka. Ako prođete i postanete ponovno potpredsjednica HDZ-a, što će to značiti, a što ako ne prođete? Ništa neće značiti posebno ni jedno ni drugo. Ako prođem, nastavit ću na profiliranju stranke, nastavit ću na povezivanju Europskog parlamenta i stranke i vlade, jer smatram da je potrebna spona između Europskog parlamenta i vrha stranke i na tome ću i dalje raditi još više nego što sam do sada. Ako ne prođem, biću ista kao što sam bila svih ovih 27 godina, nema nikakve razlike, to je sve unutar stranke. Normalno je nadmetanje, normalno, kompeticija je normalna i neću se uopće ljutiti, ali nadam se ipak da ću proći. Dobro, gospođo Šuice, hvala vam puno što ste bili večeras moja gošća. Cijenjeni gledatelji, to je bilo sve za večeras. Vidimo se sljedećeg četvrtka. Laku noć.